Dobro. Dobro, vi možete poslikati. Inače, ovo je zapadno vozilo kojim su rade ljudi i laptopi budu sa strane. Ovo je... Evo, može. Se vedrali ovo, što je? Gdje se mi vidi? Bog ste, gdje si gazi? Nemojte ministar požarivati, molim vas. Ti što to? I to je ono ujedno kad se kreće po terenima gdje su guste rastinje, jako dobra stvar zato što ne možete uvijek imati vizualni kontakt sa kolegom do sebe. Znate, polate na handheld i znate točno gdje se nalazi. Vojnikinja vojnika koja je jasno se u fokusu rada cijele vlade. Izdvaja se sredstva za materijalno vaše opremanje. Ovi uređaji su samo jedan dio toga. Uskoro idemo u nabavku još Patria vozila, ali isto tako treba i doći vredno vozilo u Hrvatsku. Nakon samog procesa refurbišmenta doći će kod vas isto tako daljnju uporabu. Prošle godine smo riješili dugo željeni sustav protuzračne obrane kratkoga dometa, s kojim ćete isto imati tako priliku dalje se razvijati, ali naravno tu dolaze dalje protuoklop i ostale sredstva koja su vezana za sami dalji razvoj. Ono što mogu reći da u svakodnevnoj komunikaciji sa načelnikom glavnog stožera, sa cijelim glavnim stožerom, isto kao i zapovjedništvom Hrvatske kopnene vojske se jasno iskazuju potrebe Hrvatske vojske za koje u ovim izazovnim trenucima, zahvaljujući našim partnerstvima, jako dobrom komunikacijom s njima pronalazimo sva rješenja. Unatoč brojnim poremećajima na tržištu poštujemo sve one naše zadane rokove, a to je svima znan 2026. godina NATO cilj srednje pješačke brigade.